Atentat na austrougarskog prijestolonasljednika Franju Ferdinanda doživljava se kao povod za izbijanje Prvog svjetskog rata. U Sarajevu, u kojem se atentat i dogodio, cijeli dan obilježava se taj događaj. Središnji je bio koncert Bečke filharmonije, kojemu je domaćin austrijski predsjednik Heinz Fischer, a nazočili su mu i predsjednici države Hrvatske, Crne Gore i Makedonije, uz brojna državna izaslanstva drugih europskih zemalja, te oko 40 gradonačelnika gradova svijeta. U Sarajevu je i unuk posljednjeg austrougarskog cara Karla, koji je poslao poruku o potrebi jačanja jedinstva Europe. Saša Delić je na mjestu središnjeg obilježavanja. Saša, koncert je sada završen. Kakvi su dojmovi? Koncert je završen prije nekoliko minuta. Mirjana, još se sliježu dojmovi, ali ono što mogu reći, ovdje slušajući koncert na Velikom binu zajedno sa građanima Sarajeva koji su bili okupljeni, prisustvovali smo nečem izvanrednom što je došlo iz sarajevske vijećnice simbola ovoga grada. Bečka filharmonija i hor opere Narodnog pozorišta Sarajevo izveli su ovaj koncert s porukom da je nešto drugačije na ovim područjima. Nakon svega onoga što nam se desilo, moguće da treba biti s porukom mira, tolerancije i dijaloga. Program još nije zapravo završio u vijećnici. Nakon koncerta očekuje se da predsjednici država, koje si malo čas spomenula, daju izjavu. Mi ćemo kasnije vidjeti tu izjavu u programu Al Jazeere, ali ono što se zna jeste da ta poruka upravo ide na tom fonu da ovaj region treba nešto drugačije, da je moguće, dakle, mir, tolerancija, dijalog. Ovdje je bilo, već sam rekao, nekoliko stotina građana Sarajeva okupljenih da prate ovaj koncert, nije ih omela ni vrućina koja je ovdje do ovih trenutaka vladala. Tako dakle, koncert je završen, na čemu izvanrednom smo prisustvovali. Saša, i sam si rekao, mir i tolerancija, poruke su koje su već izrečene i bit će ponovno podcrtane. Međutim, oko samog čina što je učinio Gavrilo Princip, i dan danas nema suglasja, pa čak ni u ovoj regiji. Tome u prilog ide i činjenica da su bile dvije odvojene situacije obilježavanja ovog događaja. Možeš li reći nešto više o tome? Tako je, Mirjana. Na ovom obilježavanju ovdje u vijećnici nije bilo predstavnika Srba iz Banja Luke, dakle predstavnika entitetskih vlasti iz Banja Luke, niti predstavnika srpskog državnog vrha iz Beograda. Oni su danas na drugoj lokaciji u Višegradu, tačnije u Andrićgradu. To je jedan kamengrad, kako su ga nazvali. Danas je on otvoren uz prisustvo srpskog državnog vrha i vjerskih dostojnika. Dakle, i dalje Gavrilo Princip i ono što se ovdje desilo u ovom gradu nekoliko stotina metara odavde, 300-tinjak metara odavde prije stotinu godina, i dalje nailazi na podijeljena mišljenja, kako si opisala, i da čujemo šta građani koje smo pitali, šta oni kažu zapravo, kako doživljavaju taj čin dan danas. Današnji dan, znači, mnogo, mislim, malo i tužno i sjećajući se tih događaja od prije, ali eto, pozitivno je što se danas gleda malo drugačije, radi se na tome da bude jedinstvena država i to, mada će to se teško da ide. Znači, ne ulazim ni u istorijske fakte, ni u to, nego mi je drago da slika iz Sarajeva da pokazuje nešto lijepo. U ovom trenutku potrošiti 2 miliona eura u zemlji koja je jedna od najsiromašnijih zemalja u Europi, koja je pogođena najgorim poplavama zadnjih 100 godina, čija je 1/3 gotovo uništena, potrošiti 2 miliona eura na obilježavanje nečega je sramotno u najmanju ruku. Možda ja nisam dobar sugovornik, pošto ja volim život. Meni je sve prekrasno. Jer ovdje morate govoriti da ne valja, da mrzite, da je sve grozno, meni je sve lijepo. Svaki rat je loša stvar i sada razmišljamo šta je ovo ovdje. Da li je godišnjica ili festival? Ako je festival zbog rata, ako je godišnjica, onda okej.